Se put dalje doveo i do hrvatske nogometne reprezentacije s kojom ste na kraju krajeva i izborili taj plasman na svjetsko prvenstvo, međutim niste vi taj koji je poveo Hrvatsku u Brazil. Koliko gorčine je ostalo zbog toga? Malo gorčine. Prihvatio sam tu situaciju, mogao sam se ja boriti u to vrijeme, ali nisam bio što iz zdravstvenih razloga, što iz ogorčenja. Voljan se boriti i to je jedna od onih stavki u kojem je jako velik dio medija iskoristio trenutni loš rezultat da se kreira ta percepcija u javnosti u kojoj će me se prikazati neuspješni. Iako sam ja cilj ostvario koji mi je dat. Sad, kad realno razmišljaš, ako je trener ostvario cilj koji je dobio, iz kojeg razloga ga se dezavuira i baca na pod i omalovažava. Ogorčen sam bio iz razloga ponašanja vodećih ljudi Saveza u to vrijeme, koji su donijeli odluku kako su donijeli, na čelu sa mojim Davorom. Jer ako si mi dao cilj, ja sam cilj ostvario, a ti si iz neke druge bojazni išao donijeti odluku o raskidu suradnje, iako mi oduzimaš alat iz ruke da ti tek sad pokažem svoj trenerski kvalitet i znanje kad je veliki turnir pred nama, onda to nije ni korektno, ni konkretno dobro za reprezentaciju, ni za savez. I to se pokazalo kao tako.